Mirisi kave i čokolade od danas se šire središtem Zagreba. Privukli su i našeg Dorijana Elezovića, blago njemu, koji se nalazi na festivalu kave i čokolade. Dorijane, priznaj, što si uspio probati do sad? Pa evo malo, tek ću nakon ovog live-a malo više toga probati, jer ovdje je uistinu puno toga. Ovdje je stotina čokolada i pralina, stotine vrsta kave, uistinu sve fino miriše. Ni okusi, ni oblici nisu svakodnevni. Praline i čokolade izgledaju dizajnerski, imate ih s okusom lavande, sa okusom maslinova ulja, čak i pršuta, čak i čvaraka. Evo, pokušavam vam dočarati što sve ovdje imate, kako uživaju moja osjetila. Ovdje nisu samo izlagači iz Hrvatske, već iz cijeloga svijeta, a više o tome u našoj priči. Ženske cipele, nogometne lopte, dječje igračke, a sve od čokolade, bilo od bijele, tamne ili ružičaste. Primjerci izloženi baš poput vrijednog nakita. Hit sajma svakako je čokolada s drniškim pršutom. Napravio sam čokoladu sa drniškim pršutom jer su Drnišani uspjeli zaštititi brend drniški pršut. Ovdje se čak i glazba sluša s čokoladnih ploča, tako se lakše pune vrećice sa slasticama. Naveliko su se tražile i čvarkolade i čvarkoline. Radi se o sjajnoj kombinaciji koja je malo ublažena čilijem, džumbirom, malo klinčića ima. Tanjuri su brzo ostajali prazni jer odoljeti čokoladi s čvarcima nije bilo lako. Dominira čokolada, a možda ćemo i daljini osjetiti čvarak. U svakom slučaju dobar pokušaj kako god da je radio, je zanimljiv. A pokušaj slikanja s kavom i čokoladom umjesto boja ovako izgleda. Bilo da se radi o HNK ili Monalizi. Kist umočim u kombinaciju kave i čokolade i onda s više ili manje slojeva napravim da bude svjetlije ili tamnije. Zrno po zrno nastaje još jedna umjetnost, mozaik od kave. Mozaik radim već 25 godina, ali na ideju da ih radim s kavom došao sam prije 6 godina tijekom jednog druženja. Sviđa mi se što od zrna kave možeš napraviti umjetničko djelo. Danas se nitko nije ustručavao uživati u slatkom, neki i više od dopuštenog. Samo ja kući ne smije reći da jedem slatko, pa ako ovo date na televiziji, gotovo sam. Dakle, kao što ste vidjeli, ovo nije samo ponuda slatkiša, ovo je spektakl za sva osjetila. Ovdje postoji brojne radionice, tako da ukoliko želite nešto naučiti ili možda usavršiti svoje znanje, možete doći i educirati se.